Molite dok vam molitva ne postane radost. Zato molimo zajedno radosna srca uz radio postaju Mir Međugorje. Hvala si Marija. Poštovani slušatelji, braćo i sestre, srdačno vas pozdravljam. Dobrodošli u emisiju Molimo zajedno radosna srca. S vama su večeras tehnički urednik Ante Jerković, ja Frakar Lović, urednik emisije, te pomoćnice u moljenju Krunice Vesna Radešić i časna sestra Vesna Glavota. Iz Međugorja koje će večeras s nama moliti Isceliteljsku krunicu pokoljenja. Upalite svijeću, stavite križ na stol ili na neko vidno mjesto. Najprije ćemo zazvati Duha Svetoga. Dođi duše sveti, krsti me ognje sve ljubavi. Treba mi tvoja snaga u mom životu. Izli na mene svoju snagu, svoju mudrost, svoju moć ozdravljenja. Sada se potpuno predajem tebi da primim tvoje darove, samo tvojom snagom i vođen tvojim duhom moj život bit će plodonosan. Obnovi me, oblikuj me, ispuni me, upotrijebi me. Duše sveti, razvi moje sposobnosti, snažno djeluj u meni da se ispuni Božji plan za moj život. Hvala ti što obuzimaš i dubine mojega života svojom zanosnom ljubavi. Duše sveti, ja sve svoje boli, padove, strahove, traume, žalosti povjeravam tebi da ih ti izlječiš. Hvala ti što i zlo na dobro okrećeš. Prije nego prijeđemo na nakane za što i za koga ćemo moliti, skrenuo bih pozornost na jedno pismo, ali prije toga kako je došlo do toga pisma. Budite pažljivi, ovaj mjesec veljača je sjećanje na poginule u Drugom svjetskom ratu. Jedan takav spomendan bio je ovih dana u Ljubuškom. I na tom danu proslave dana općine, odnosno sjećanje na poginule u Drugom svjetskom ratu u veljači, nastupio je gospodin Roman Leljak, čovjek koji je podrijetlom iz Hrvatskog Zagorja, Krapina, ali od djetinjstva živi u Sloveniji. On je kao dječak otišao u ondašnju vojnu školu, završio ondašnju vojnu akademiju, bio ondašnji oficir JNA, Jugoslavenske narodne armije, radio u KOS-u, tajnoj službi, riječju živio ondašnje vrijeme. Ipak, 1988. napušta JNA, a 1989. počinje njegovo istraživačko iskustvo koje je objavio u knjizi Huda jama. Istražujući tu dugo i strogo čuvanu tajnu koju je krio zatvoreni rudnik ugljena, otkrio je strašni zločin. U tu jamu ubačeno je oko 2000 Hrvata, 700 Slovenaca i oko 300 Nijemaca i ostalih žrtava. Jamu su zločinci počeli puniti u svibnju 1945. Kako su je punili, tako su dio po dio zatvarali debelim zidovima. Tako se je stvorilo 10 velikih pregrada koje su krile strašno zlo. Na taj ga je izazov natjeralo pismo koje je napisala Ivanka Škrabec, učiteljica u mjestu njegova djetinjstva, koju su partizani u lipnju 1942. godine bez suda i suđenja, bez ikakve krivice, natjerali da sama sebi skopa grobnu jamu, te ju trudnu zadavili i u nju ubacili. To su učinili zbog njezina muža, kojega su tražili kao narodnog neprijatelja. Unatoč tome što ih je ona molila da je puste, da barem rodi svoje voljeno i silno iščekivano prvo dijete, tom željenom djetetu dan prije nego su je zadavili, napisala je pismo. Pismo je slučajno nađeno i to tako što je čovjek na čijoj je njivi bila pokopana primijetio da iz zemlje viri njezina haljina, on ju je dosljedno pokopao i tako u džepu našao pismo. Čini mi se da je prava prigoda da ga čujemo. Ivanka piše: još nekoliko sati i bit će kraj moga života. O Bože, o žalosna majko, majko moja, ti znadeš da umirem nevina kao što je umirao tvoj sin. O moje dijete, moj nježni anđele, kako bih voljela vidjeti tvoje nasmijano lice koje bi me razveselilo. O moje dijete, moj nježni bijeli cvijete, nikada neću vidjeti tvoje bijele ručice. Nikada mi nećeš uzvratiti nježnim zagrljajem. Nikada te neću moći privinuti na svoje srce, premda si tako blizu.
nikada moje dijete. Tamo negdje u šuminu zagrljaju, naš će biti dom, krasće ga proljetno cvijeće. Moja ti usta nikada neće pjevati u spavanku, tvoja postelja bit ću ja, premda hladna i tako tvrda. Grane iznad nas pjevaće ti u spavanku, a ti samo mirno spavaj, dijete moje. Blizu si moga srca koje te silno voli. Nažalost, premda te ljubim, o smrti koja nas čeka, ne mogu te spasti. Samo mirno spavaj i ne sluti što te čeka. Sa mnom ćeš umirati kao i ja u mislima s tobom. I tada će biti kraj patnje i muke, naše borbe. Zajedno ćemo poći k Bogu. Kad sam te prvi put osjetila, osjetila sam tvoj nemir. Počela sam sanjati da ću te prvi put odnijeti u Božju blizinu, da te oblije krsna voda. Nažalost, obliće te moja krv. S majčinom krvi, puno ljubavi, bit ćeš kršteno. Gledala sam te kako se prvi put klanjaš krstu u hostije. Nažalost, moje će tijelo ubrzo biti ciborij. Ti, moje dijete, pa hostija u njemu. Iz moga ciborija uzet će te ruka puna ljubavi, pohranit će te u svoje božansko srce. Tada, dijete moje, prvi put ću te vidjeti. O moj nježni anđele, ondje ću vidjeti tvoje lice, ondje ćeš prvi puta vidjeti svoju majku i prvi put izgovoriti o mama. Evo, to je pismo vrlo zanimljivo, pa se sjećamo svih majki i one koje danas možda slična pisma pišu, da ih uzmemo u obzir u našu molitvu. Preporučujemo Gospi i one koji vode brigu o bolesnima. Najprije ćemo reći da uključujemo stare, osamljene, napuštene, odbačene, duhovno ranjene, za one kojima je teško oprostiti, iako se veoma trude, to im zbilja ne uspjeva. Molit ćemo i za onu rodbinu koja ne vodi brigu o starim i bolesnim osobama, da ih Gospodin dotakne po svome svetome duhu. Uključujemo sve liječnike i medicinske sestre i kućnu čeljad i rodbinu koji vode brigu o svojim starima. Molit ćemo za mlade bračne drugove da se iskrenim darivanjem, otvorenošću životu, vjernošću, opraštanjem i zajedničkom molitvom učvršćuju u međusobnoj ljubavi. Molit ćemo i za mlade koji se pripremaju za brak da molitvom, postom i jakom voljom u čistoći, u punoj slobodi i ljubavi kažu doživotni da. Molit ćemo za majke ili žene koje su u velikoj kušnji roditi ili ne roditi dijete, da ih Gospodin sačuva od strašnog ubojstva, od abortusa. Večeras ćemo moliti i za obitelj u kojima se zaboravilo na kršćanske vrijednote, da u Isu prepoznaju svjetlo koje će ih izvesti iz tame. Ima ih koji u vidovnjacima i okultnim stvarima, u magiji, traže put do sreće, do ozdravljenja, namjesto u Isu Kristu, koji je jedini iscijelitelj i u duši i u tijelu. Molit ćemo za ozdravljenje mladih, starijih, od svake vrste ovisnosti, droge, alkohola, kocke, bluda, psovke, krađe. Molit ćemo i za obitelj u kojoj je ušla žalost, iznenadno smrću, drage osobe, da strpljivo prihvate križ ovo zemaljskoga rastanka. Molit ćemo, uključit ćemo Klaru koju smo danas poslije podne pokopali na Vionici. Dakako, uključujemo večeras sve vaše plemenite nakane i želje. Spomenut ćemo bolesnike koje smo i do sada preporučivali. Anđu, Veselku, Mirka, Matiju. Onda su se javili večeras Ruža, baka Franka, Ivanka, sestra Lovrina. Majka iz Berlina preporučuje svoju kći sve bolesnike. Siglinda iz Švicarske, Nada Brajković, te Jela iz Mostara, Mara iz Mostara, Jelka iz Beča, majka iz Roškog polja, Ivana preporučuje sebe i svoje najmilije, Mila iz Sarajeva preporučuje sebe i svoju bolesnu kći. Dakako, i oni koji se nisu prijavili, ali su željeli da se uključe u molitvu, oni su već sada uključeni, a samim tim što mole s nama, oni su već tu. Evo, počinjemo i svjeliteljsku krunicu u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Presveta Djevica, ispunjena radošću, hvali Gospodina himnom veliča i kad kaže: svi naraštaji zvat će me blaženom. Bila je nadahnuta proročkim duhom kojeg je primila od Duha Svetoga. Kao što je rekao Origen,
veliča je Marijino proroštvo, proročanstvo. U Djevici Mariji nalazimo autentičan primjer proroka. Bog joj je darovao sposobnost intuicije da nasluti velika djela koja je on počeo ostvarivati. Također sposobnost da uvidi ostvarenje svoje uloge u povijesti spasenja proizlazi iz intenzivne povezanosti i zajedništva s Bogom i ljudskom poviješću. Svi naraštaji zvat će me blaženom. Mi smo 2000 godina kasnije svjedoci ispunjenja ovog svjedočanstva. Taj isti proročki duh obuzeo je Elizabetu kad ju je Marija posjetila i uskliknula pohvalom od Boga nadahnutom: blažena si ti među ženama. Isto tako svjedoci smo ispunjenja ovog proroštva, budući da je Marija uzor života ne samo za ženu, nego također i za muškarca, a posebno je bitan kao primjer kako možemo postati kanali blagoslova za čitav ljudski rod. Taj proročki dar već na početku molimo božanski ruah da nam pomogne moliti o tajstva ove svete krunice na onaj način kako bi bili otvoreni i mogli uvidjeti ono u našim obiteljima koje nam Bog želi pokazati i zašto trebamo ustrajno moliti. U tom proročkom duhu želimo moliti svetu krunicu i pomoću ovih razmišljanja po rukama blažene Djevice Marije predati Bogu sve članove obitelji u svim pokoljenjima. To ćemo učiniti moleći za one članove koji su već otišli prema očevoj kući. U tom smislu posebno ćemo moliti za one koji su tragično ili prijevremeno umrli, nesretni slučajevi, ubojstva, samoubojstva itd. i za one koji nisu ostvarili Božji plan u svom životu. Također za one članove obitelji koji su otišli na drugi svijet s negativnim osjećajima, frustracije, srdžbe, kivnosti, strahova, osjećaja samoće ili napuštenosti ili bilo koje navezanosti. Također ćemo moliti pomoć od Gospodina za nas koji se još nalazimo u ovom životu. Moleći za živuće članove obitelji, moći ćeš razlučiti bolesti i neuredne sklonosti koje se ponavljaju u članovima obitelji. I na kraju molimo za buduća pokoljenja. Ukoliko mi popravimo sada naš način života, nova pokoljenja koja će doći naći će u našim obiteljima zdrav i prikladan duh gdje će odrastati i integralno se razvijati. Pater Robert de Grandis je rekao: svi imamo pretke koji su pozitivno i dobro utjecali na naš život te nam pomogli oblikovati našu budućnost. U molitvi predajemo Bogu sve ono pozitivno kao i ono negativno. Duše sveti, božanski ruah, slatki goste duše, djeluj u nama, živi u nama, stanuj u nama. Vodi nas kroz ovu molitvu da pokrenuti proročkim djelovanjem koje Marija želi ostvariti u našim obiteljima uzmognemo sudjelovati u obnovi čovječanstva. Ispuni nas svojom prisutnošću, duše sveti, da bi mnoga pokoljenja naših obitelji mogla poput Marije veličati djela koja je Gospodin učinio i želi ostvarivati u nama, te surađivati u Božjem planu preko našeg pouzdanja u Mariju i našega Gospodina. Amin. Prvo tajstvo. Molimo za ozdravljenje od prvog do petog očevog pokoljenja. Biblijsko čitanje. Ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Oče nebeski, večeras u tvojoj prisutnosti priznajem da si naš Otac.
Večeras sam svjestan, ja i moja obitelj, da si nam ti potreban. Zato te molimo da budeš sa mnom i mojom obitelji u hodu kroz našu povijest, s onima koji još žive, i blagoslovi one koji su se preselili u vječnost. Večeras te molim da nas po svojoj ljubavi i moći ozdraviš od svakoga zla i svih negativnih posljedica koje su naslijeđene preko članova naše obitelji s očeve strane. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Kreni, božanski putniče, po prvom očevom pokoljenju i svjetlom Duha Svetoga oslobodi nas od crčbe, oholosti ili putenosti. Moli, sveti, da nas oslobodiš od svih negativnosti naslijeđenih u prvom pokoljenju. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Prijeđi, Oče, po drugom očevom pokoljenju. Molim te u ime Isusovo i po njegovoj moći da nas oslobodiš od svakog negativnog djelovanja koje utječe na naš život, posebice zbog pomanjkanja očinske ljubavi i zbog straha. Molimo te, prekini svu neljubav i nepovjerenje koje proizlazi iz drugog pokoljenja. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U trećem očevom pokoljenju i u tvoje ime, Isuse, odbacujem svaku rasnu mržnju i sve oblike podcjenjivanja koji su naškodili članovima moje obitelji ili osobama nama bliskima. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zazivamo moć tvoje predragocine krvi da nas opere i očisti. Oslobodi nas od svakog duha mržnje, da nikome ne štetimo, te nas oslobodi od svih zlih posljedica. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gospodine Isuse, blagoslovi četvrto očevo pokoljenje, tvojim svjetlom oslobodi nas od svih posljedica kojima je uzrok nepravda. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gospodine Isuse, oslobodi nas od religioznog fanatizma. Oslobodi nas od generacijske zarobljenosti prošlosti sa sadašnjošću, posebice u svemu onome što može biti zapreka za primanje milosti i većeg blagoslova kod mene i kod članova moje obitelji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ljubljeni Oče, u petom očevom pokoljenju, u ime Tvoga Sina Isusa, molimo Te, izliječi sve oblike neprijateljstava, ubojstava i nasilja koje su počinili naši preci. Daj da nestanu sve posljedice i njihov utjecaj u našim životima i u životima budućih pokoljenja. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom,
blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zahvaljujemo Ti, Gospodine, jer Tvoja predragocjena krv protječe kroz sve dijelove našega bića i liječi prvih pet očevih pokoljenja. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Molimo Te, blažena Djevice Mario, Majko naša, koja si s nama prisutna, da posebno prihvatiš oprost žena koje su bile iskorištavane, s kojima se okrutno postupalo, koje su ranjene, te im je na bilo koji način uskraćena ljubav od muškaraca od pet očevih pokoljenja. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gospodine Isuse, također molimo Oca u Tvoje ime za izranjenu djecu koja su trpjela zbog negativnih utjecaja ovih pet očevih pokoljenja. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Po svojoj svetoj muci, smrti i uskrsnuću, udjeli vječno spasenje onima koji su već napustili ovaj život. Nama udjeli, Gospodine, svoj blagoslov. Ti si tu kraj mene kad svi odlaze.
U emisiji Ste molimo zajedno radosna srca, molimo iscijeliteljsku krunicu pokoljenja. Drugo tajstvo. Molimo za ozdravljenje od 6. do 9. očevog pokoljenja. Biblijsko čitanje iz knjige proroka Izaije. Iskazujem milosrđe tisućama koji me ljube i vrše moje zapovjedi. Gospodine, držeći se za tvoju ruku, putujemo s tobom kroz naša pokoljenja, znajući da za tebe ne postoji vrijeme. Ti si vječno prisutan svih 5 sljedećih pokoljenja koja ti predajemo po prečistim rukama blažene Djevice Marije i svetoga Josipa. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. U 6. očevom pokoljenju, ljubljen Isuse, budući da ti predajemo naše obitelji, odbacujemo svaki način okrutnosti, molimo te da ljubavlju i moću tvoga imena bude uništen svaki oblik mržnje prema nama samima. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 7. očevom pokoljenju molimo, Gospodine, takni sve one osobe, žrtve koje nisu mogle ljubiti, nisu naučile ljubiti ili nisu mogle podijeliti svoju ljubav. Molimo te, podari ljubav tim osobama. Oslobodi nas svakoga duha neljubavi i pomanjkanja nježnosti i osjećaja koji su se prenosili kod očevih pokoljenja. Ozdravi nas u ime Isusovo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 8. očevom pokoljenju molimo te, Oče, da pomažeš Duhom Svetim i svjetlom Isusa Krista onu želju za tobom, Gospodine, koju su imali članovi naše obitelji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Suprotstavimo se svakoj mržnji i huli prema Bogu i članovima crkve koji su postojali u našoj obitelji. Molimo te da svaki duh koji spriječava naše duboko zajedništvo s tobom i potpunim sjedinjenjem s katoličkom crkvom odstupi od nas po tvome imenu, Isuse. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Učini, Gospodine, da tvoje svjetlo zasija nad očevim 9. pokoljenjem. Neka tvoja predragocena krv poteče, te nas opere, očisti i oslobodi. Opraštamo svoje ime, ime svojih predaka i naših živućih rođaka, svima onima koji su nas ranili. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Također molimo oproštenje i oslobođenje za naše obitelji, za sve one koji su bili ranjeni od naših pređa. Molimo te oproštenje, Gospodine, za sve ono što su učinili protiv tebe,
Molimo te da svi oni uđu u blažen život, te budu ispunjeni ljubavlju Tvoje blizine. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. U desetom očevom pokoljenju molimo Te, izlij svoje milosrđe, oslobodi nas i naše obitelji od posljedica pobačaja. Pomozi nam. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Također Te molimo, oslobodi nas od duha smrti i trpljenja u našim obiteljima. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zahvaljujem Ti, Gospodine, za ovih 10 prvih pokoljenja i za ozdravljenje koje činiš. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Mačem Duha Svetoga, presjeci, Gospodine, sve negativne dotoke, sveži ih svojom predragocjenom krvlju. Neka krsna voda odnese sve što je negativno. Hvala Ti, Gospodine, što oslobađaš zarobljene. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Po svojoj svetoj muci, smrti i uskrsnuću, udjeli vječno spasenje onima koji su već napustili ovaj život, nama udjeli, Gospodine, svoj blagoslov. Treće utajstvo. Molimo za ozdravljenje od 11. do 15. očevog pokoljenja. Biblijsko čitanje. Blago čovjeku koji se boji Gospodina i koji uživa u naredbama njegovim. Moćna će mu biti na zemlji potomstvo, na pravednu će pokoljenju počivati blagoslov. Gospodine Isuse, Ti poznaješ sve one pretke koje mi nismo poznavali, a za njih molimo večeras ovu svetu krunicu. Povrati se u prošla vremena i udjeli pokoj onima koji ga još ne posjeduju. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, bude volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. U 11. očevom pokoljenju molimo Te, Gospodine, oslobodi negativne posljedice uzrokovane napuštanjem domaćih ognjišta ili njihovog razaranja. Oslobodi one koji su robovi lakomosti. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Izliječi naslijeđene posljedice trpljenja prouzročenih u borbama, posebno onih koji su bili ranjeni i umrli u ratu. Operi ih u svojoj krvi, Gospodine, oslobodi sužnje. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 12. očevu pokoljenju molimo Te, Gospodine, da dotakneš i iscijeliš svaku spolnu, osjećajnu i emotivnu dvosmislenost.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Molimo te, ispuni nas svjetlom Duha Svetoga i tvojom ljubavlju. Oslobodi nas od svakog negativnog utjecaja. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 13. očevom pokoljenju molimo te, Gospodine, neka poteče ona završnička ljubav koju ti imaš prema crkvi i neka snaga te ljubavi oslobodi od mržnje i nasilja koji su možda postojali u nekim brakovima naših obitelji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Molimo te, Gospodine, oslobodi nas od zlih želja i namjera, od lanaca, nevjernosti, napuštanja obitelji, kućnog nasilja i tjelesnog i duševnog. Sve to neka bude izliječeno pomazanjem Duha Svetoga. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 14. očevom pokoljenju, vlašću tvoga svetog imena, Isuse, molimo te, oslobodi nas od pomanjkanja nade i od očaja koji postoje u našoj obitelji i zapovjedamo da sve bude razriješeno snagom tvoje predragocjene krvi. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 15. očevom pokoljenju i u tvome imenu, Isuse, odričemo se svake vrste praznovjerja i krivoboštva koje je zarazilo našu obitelj. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Odričemo se u vlastito ime i u ime svih živih i mrtvih iz naših obitelji svakog vračanja, okultizma, svih prazovjernih stvari, uroka, čaranja, spiritizma, idolopoklonstva i new age-a, zlih želja i svake vrste prokletstva. Očisti, iscijeli i oslobodi mene i članove moje obitelji od svih zala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zahvaljujem, Gospodine, što si izliječio 15 očevih pokoljenja. Vjerujem da ću od sada moći vidjeti kako teku jačom snagom sve milosti blagoslova sadržane u tvojim obećanjima, a koje si ti oduvijek namijenio mojoj obitelji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Po svojoj svetoj muci, smrti i uskrsnuću, udijeli vječno spasenje onima koji su već napustili ovaj život. Nama udijeli, Gospodine, svoj blagoslov. Četvrto tajstvo.
molimo za prvih 5 majčinih pokoljenja, da po Marijinu zagovoru poteče Gospodnja milost i donese ozdravljenje i oslobođenje. Biblijsko čitanje iz poslanice Rimljanima. Nikakve dakle sada osude onima koji su u Isusu Kristu. Gospodine Isuse, zahvaljujem ti za sve što si do sada učinio. Molimo te da od sada slijediš majčina pokoljenja. Mario, majko naša, molimo tvoju posebnu zaštitu. Budi s nama, budi nam blizu i štiti nas. Oče naš koji jest na nebesima, svet se ime tvoje. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Gospodine Isuse, u prvom majčinom pokoljenju, obasjani tvojom svjetlom, molimo da nas vodi i štiti Duh Sveti. Molimo te, oslobodi obitelj od bračnih razočaranja koja sprečavaju i onemogućuju sklapanje braka i ostvarenje drugih zvanja. Molimo te da svi negativni utjecaji budu zahvaćeni i uništeni snagom Duha Svetoga od prvog i svih drugih pokoljenja. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ljubljeni Oče, molimo te da u drugom majčnom pokoljenju nestane svake boli, trpljenja i negativnih posljedica uzrokovanih radi gubitka djece u teškim porodima, neželjenim začećima i neprihvaćenoj djeci. Neka moć Duha Svetoga sve izliječi u ime Tvoga Sina Isusa. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. U trećem majčinom pokoljenju, Gospodine, pomoću Duha Svetoga odbacujemo sva proklinjanja, huljenja i gorčine prema tebi. Molimo te da krsna voda koju smo primili očisti i opere sva majčina pokoljenja treće generacije. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U četvrtom majčinom pokoljenju vapijemo, iscijeli oslobodi od svih negativnih posljedica učinjenih zloporabom, nasiljem, nemoralnim izlaganjem ili spolnom agresivnošću. Neka se naša srca ispune neizmjernim tvojim svjetlom i ljubavlju, izlječenjem, oproštenjem i mirom. Hvala ti, Gospodine, jer nas oslobađaš od svih negativnih posljedica. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Večeras te molim da svežeš sve duhove gorčine i zlovolje, te u ime Isusovo zapovjedamo svim duhovima odbojnosti da se svezani nađu na podnožju križa našega Gospodina. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. U petom majčnom pokoljenju predajemo ti, Gospodine, sve boli i trpljenja žena iz naših obitelji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Posebice molimo za brakove koji su bili unaprije sklopljeni ili su plod predbračnog zajedničkog života, za sva trgovanja osobama, za sve vrste robovanja i za sve nepravde učinjene drugima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gospodine, večeras te molimo da iscijeliš svako pomanjkanje ljubavi. Molimo te oproštenje od onih kojima je učinjena šteta, a istovremeno opraštamo ime naših pređa onima koji su bili nepravedni i nasilni. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zahvaljujemo ti, Gospodine, za isceljenje prvih pet majčinih pokoljenja, jer si dopustio da svjetlost Duha Svetoga opere, očisti i usavrši cijelo naše biće. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zahvaljujemo ti, Djevice Mario, jer si bila prisutna s nama i jer si taknula srca žena koje su bile ranjene. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Po svojoj svetoj muci, smrti i uskrsnuću, udijeli vječno spasenje onima koji su već napustili ovaj život, nama udijeli, Gospodine, svoj blagoslov. Dolazim ti, Bože, srca ranjena, da li čuješ moj glas, sva moja pitanja? Oprosti mi, Bože, bila sam nevjerna. Oprosti mi sva moja lutanja. Vraćam se tebi, tvojoj ljubavi. Trebam oproštenje da me voliš ti. Dajem ti snove, sva nadanja i srce svoje da budem ponizna. Želim tvoj mir, snagu trebam tvoju i cijeli mi dušu. Daj mi ljubav svoju, zapali svjetlo duboko u meni, ispuni srce moje ljubavlju i cijeli. Bože, ti si istina, slušam tvoje riječi, pijem sa izvora. Predajem ti sebe, čuvaj me od zla. Budi moja ljubav da budem potpuna.
želim tvoj mir, snagu trebam tvoju, iscijeli mi dušu, daj mi ljubav svoju, zapali svjetlo duboko u meni, ispuni srce moje ljubavlju i cijeli. Želim tvoj mir, snagu trebam tvoju, i cijeli mi dušu, daj mi ljubav svoju, zapali svjetlo duboko u meni, ispuni srce moje ljubavlju i cijeli, ispuni srce moje ljubavlju i cijeli. U emisiji ste Molimo zajedno radosna srca, molimo iscjeliteljsku krunicu pokoljenja. Peto tajstvo, molimo sada predajući Bogu od 6. do 15. majčinog pokoljenja. Biblijsko čitanje proroka Izaije iskazuje milost tisućama, podnosi opačinu, grijeh i prijestup. U 6. majčinom pokoljenju, Gospodine, molimo te izliječi pomanjkanje očinske i majčinske ljubavi prema djevojčicama, jer su očevi i majke željeli mušku djecu. Dotakni i oslobodi ih od boli, osjećaja odbačenosti, a koji su uzrok jako slabog pouzdanja u žena. Hvala, Gospodine, jer se ti sada tome protiviš po Duhu Svetomu. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. U 7. majčinom pokoljenju molimo te, Gospodine, da tvoj duh poteče i izliječi one koji su se osjećali suvišnima, nepotrebnima, koji su živjeli i umrli s tim uvjerenjima te ih prenijeli na iduća pokoljenja. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 8. majčinom pokoljenju molimo Gospodina posebice za one koji su bile žrtve nakaznosti te društvenih ili spolnih uvjetovanosti, zbog čega su bili odbačeni od drugih. Molimo za ozdravljenje onih koji su se osjećali slomljena srca i nikada se nisu oslobodili traumatskih posljedica. Zahvaljujemo ti, Gospodine, jer si nas zapečetio svojom predragocjenom krvlju i oslobodio od boli i patnje. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 9. majčinom pokoljenju molimo te, Isuse, da mačem Duha Svetoga presječe sve konope, generacijske tjeskobe i nasljednih bolesti. Također te molimo za one koji su trpjeli u bolestima i umrli u agoniji. U ime Isusovo i milošću sakramenta krštenja, molim te, očisti nas od svega. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 10. majčinom pokoljenju molimo za one pretke
koji su počinili nepravde ili su bili njihove žrtve. Molimo te da presječeš lanac neuspjeha i gospodarskih propasti koje su se prenašale iz pokoljenja u pokoljenje u našim obiteljima. Također prijevare, rasipnost dobara i sve vrste malverzacija na materijalnom području. Hvala ti, Gospodine. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Hvala, Gospodine Isuse, jer tvojom ljubavlju stvaraš nova srca u ženama naših obitelji, te blagoslivljaš buduća pokoljenja. Hvala ti, presveta Mario, jer svojom majčinskom i ženskom ljubavlju vraćaš izgubljeno dostojanstvo, izgubljeno poradi nekih žena iz naše obitelji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 11. majčinom pokoljenju opraštamo ime naših predaka svim onim osobama koje su bile nepravedne, griješile protiv ljubavi, koje su našim precima oduzeli radost, uzrokujući im bol i patnju. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 12. majčinom pokoljenju zaustavi, odstrani i uništi sve negativne posljedice prenesene po našim precima, posebno duh koji je nastojao zagospodariti životima svoje djece ili drugim osobama. Učini da samo poteku blagoslovi i dobre osobine koje dolaze od naših predaka. Molimo za one koji su umrli, a nisu bili ljubljeni, za one koji nisu bili pokopani i za kojima se nije žalilo, za one koji nisu primili kršćanski pogreb. Preporučujemo ih tvojoj ljubavi i molimo te da ih povedeš u tvoje svjetlo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 13. majčinom pokoljenju zahvaljujemo ti, Gospodine, što si izliječio posljedice onih koji su podnosili surovosti života, neimaštinu osnovnih dobara, za dostojanstvo život, krajnje siromaštvo, koji su trpjeli oštru zimu ili nepodnošljivu vrućinu. Hvala ti, Gospodine, jer si ustalio naš biološki termometar. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 14. majčinom pokoljenju molimo te, ozdravi sve nepodnošljive boli i trpljenja. Dotakni svaku vrstu bolesti, tjelesne ili psihičke patnje, koje su se prenosile s pokoljenja na pokoljenje. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U 15. majčinom pokoljenju molimo te, Gospodine, neka naše obitelji budu obasjane tvojim svjetlom i tvojom ljubavlju. Gospodine, molimo te zbog pomanjkanja ili gubitka kršćanske vjere, nade i ljubavi, ateizma, osvete, ubojstava i vjerskih ratova koji su se dogodili kod naših predaka. U tvoje ime
oslobodi nas od svih ovih negativnih uvjetovanosti, te nas ispuni Tvojim svjetlom i Tvojom ljubavlju. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Po svojoj svetoj muci, smrti i uskrsnuću, udijeli vječno spasenje onima koji su već napustili ovaj život. Nama udijeli, Gospodine, svoj blagoslov. Zdravo, kraljice. Majko milosrđa, živote, slasti, ufanje naše zdravo, k tebi vapijemo, prognani sinovi Evini, tebi uzdišemo tugujući, plačući u ovoj suznoj dolini, svrni dakle zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Mariju. Na nakanu svetog oca pape, Oče naš koji jest na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom. Blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Molitva zahvale. Zahvaljujemo Ti, Gospodine, za zdravlje svih pokoljenja. Molim Te, ispuni naš život i život naših rođaka svjetlom ljubavlju, mirom, radošću, isceljenjem, zdravljem i čistoćom duše i tijela. Duše sveti, zavladaj našim obiteljima, nastavi ih ozdravljati i oslobađati. Hvala Ti, Gospodine, za plodove duha kojima su obdarena naša prijašnja pokoljenja. Zahvaljujemo Ti za plodove mira, ljubavi, radosti, strpljivosti, dobrote, umjerenosti i samozataje. Zahvaljujemo Ti, Gospodine, za ljubav koju smo primili od naših pređa. Zahvaljujemo Ti, Gospodine, za izlječenje i oslobođenje. Amen. Molitva obasjani ljubavlju. Djevice Mario, večera stavljamo predate Tvoga Sina Isusa sve one koji su potrebni Tvojih milosti. Prosvijetli ih našom ljubavlju, blagosljivljamo ih kao tijelo našega tijela i krv naše krvi. Neka budu prosvjetljeni vjerom u vječni život i ljubavlju Presvetoga Trojstva. Molimo Te da ih vodiš s ljubavlju i da snaga ove molitve dođe do njih, ma gdje se god oni nalazili. Po srcu Isusa udajemo im našu ljubav i nježnost, neka naš zagovor, bez obzira na prostor i vrijeme, bude djelotvoran u njima. Gospodine Isuse, istom Tvojom ljubavi i milosrđem opraštamo sebi samima, te ih pozivamo da i oni sebi oproste i da prime oproštenje i oslobođenje svi rođaci i preci koji su umrli s osjećajem krivnje. Odbacujemo sve osjećaje i komplekse krivnje, jer Ti izljevaš oproštenje i oslobođenje za naše obitelji prošlih generacija. Također Te molimo da prekineš svaku vezu ili nemir koji bi još mogao postojati u našim obiteljima, tako da u njima poteče Tvoje blago, ljubavi i blaženstva. Slavimo Te i blagosljivljamo, Gospodine, svim srcem svojim. Neka nam se pridruže svi članovi naših obitelji, slaveći Te i blagosljivljajući. Amen. I neka vas blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Amen. Svima ugodna i laka noć. Želim Te, Gospodine, moli.
Gospodine,